Dobro jutro, dragi ljudi, ja sam vam tu na Zrinjevcu ispred Vrhovnog suda Republike Hrvatske i dok normalni ljudi ovako hoduckaju negdje po svom poslu ili po svom užitku ili tu na Zrinjevcu malo kasnije, sad još nije otvoreno, kupuju ili hranu ili poklone, ja, a evo vidim, Enver me gleda i lijepo ga pozdravljam, ja vam zadnjih 12 godina nemam od života ništa, nego se vucaram po sudovima, kao i svi drugi koji imaju problema sa pravosuđem. I tu sam, dakle, sad bio u Vrhovnom sudu Republike Hrvatske. Evo da vidite tablu, da je istina. A bio sam zato jer ono što sam ja govorio o predsjedniku Vrhovnog suda, gospodinu Radovanu Dobroniću, se na kraju pokazalo točnim. Mene su iz udruge za zaštitu žrtava pravosuđa Veronika Vere izbacili. Zato jer sam govorio da je gospodin Dobronić nula bodova. No, međutim, evo sad vidite, uručbirao sam i njemu dokaz, pokazalo se sa ovom udrugom Franak da je on stvarno nula bodova, jer ono što je govorio da će riješiti, ono riješio nije. Franak nije riješio, samo je to rješavao godinu i pol skoro i čak ni to nije riješio. Uglavnom, ja ću vas, javit ću vam se za malo vremena ponovno ispred vlade Republike Hrvatske. Svako dobro!